Poštovani, srdačan pozdrav. U današnjoj učionici naučit ćemo nešto više o biblioterapiji, pogledati televizijsku premijeru filma Star Wheels, doznati koja je uloga rehabilitatora u nastavi, a za početak upoznati univerzalni preventivni program Trening životnih vještina. Provodi se u školskom okruženju, a namijenjen je populaciji učenika od 3. do 7. razreda. Nastavni zavod za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije ima odjel za mentalno zdravlje i odsjek za promicanje i zaštitu mentalnog zdravlja. Savjetovalište za mlade nalazi se u Rijeci na Brajdi. Multidisciplinarni tim bavi se rizičnim ponašanjem i promicanjem mentalnog zdravlja. Problemi su različiti, od osnovne škole, problemi u učenju, nošenja sa nekim emocionalnim stanjima, sa vršnjacima, problemi u obitelji, u ponašanju kod srednjoškolaca isto tako. Ponašanja je jako puno, problema je jako puno, nekad su više ovisnosti bile u prvom planu, danas su ponašanje emocionalno stanje. Kad govorimo o nasilju, pogotovo kod mladih, koliko ono učestalo, koliko je tih problema s kojima se susrećete? Pa, nažalost, nasilja je jako puno. Mi živimo u stvari u društvu bremenito nasiljem. Je li ono samo fizičko ili emocionalno? I fizičko i emocionalno. Neka istraživanja koja smo radili u našoj županiji u osnovnim školama sa 8. razredima, osmašima, kažu da do 50% učenika 8. razreda iskazuju iskustva tog socijalnog nasilja, emocionalnog isključivanja, izolacije, ugovaranja i tako dalje, gdje cure više, recimo, prednjače. I do 25% iskustva fizičkog nekakvog bulinga, uznemiravanja, guranja, uzimanja novca za marendu i tako dalje, gdje su dečki, naravno, u prvom planu. Međutim, kad gledamo kronološki, mi pričamo o nizu različitih oblika ponašanja koje možemo svrstati pod nasilje. Od agresivnog nasilnog ponašanja u predškolskoj dobi, u školskoj dobi, adolescentnoj dobi, u vršnjačkim vezama, u obiteljima, u sportskim klubovima, na stadionima, na ulicama, u radnim organizacijama. Nasilje je u stvari svuda oko nas u najrazličitim oblicima u kojima ga možemo naći. Rekli smo 20-30% djece iskazuje u školi iskustvo nasilja. Međutim, imamo oko 7-8 tisuća prijava godišnje obiteljskog nasilja, gdje su djeca ili žrtva nasilja ili svjedoci nasilja, od čega polovica negdje otprilike završi sa nekakvom sudskom prijavom i nekakvim daljim sudskim postupkom. Tako da, da, nažalost, ponašanja i problema vezano uz nasilje je puno, pa i ovdje u savjetovalište negdje oko 20% recimo klijenata, djece, adolescenata, obitelji koji dolazi, jesu negdje sa nekakvim iskustvom nekakvog vršnjačkog, prije svega, ajmo tako reći, zlostavljanja, odnosno nasilja, bilo u ovom nekom socijalnom, emocionalnom smislu ili fizičkom smislu. Danas i online nasilja također, cyber nasilja. Upravo iz tog razloga je vrlo vrijedno imati program koji ste vi osmislili, Trening životnih vještina. Tako je, osim savjetovališta i radno, dakle, sa ovom kategorijom djeca, adolescenata, obitelj u potrebi nekakvoj, provodimo i programe prevencije, primarne prevencije. Jedan od tih programa je program Trening životnih vještina, koji sada evo već više od 10 godina ide u osnovnim školama Primorsko-goranske županije, u gotovo svim školama, 53-4 škole svake godine su unutra. Riječ je o seriji radionica, interaktivnih radionica koje se provode na satu razrednika sa njihovim razrednicima. Naš Zavod za javno zdravstvo osigurava radne materijale, edukaciju učitelja, nastavnika, superviziju i rad sa njima, a program se provodi u školskom okruženju. Riječ je o najrazličitijim temama koje se tiču životnih vještina, od komunikacijskih i socijalnih vještina do vještina donošenja odluka, kontrola ljutnje, rješavanja sukoba, dakle nešto što je vrlo, vrlo blisko vezano uz prevenciju nasilja. Dosadašnje provođenje programa Trening životnih vještina pokazuje i prve rezultate, odnosno manji broj rizičnih ponašanja u školskoj populaciji i do 30%. To različitih oblika rizičnih ponašanja, od nekakvog vršnjačkog, neprimjerenog vršnjačkog nasilja, odnosno ponašanja vezano uz vršnjačke odnose, do zloupotrebe sredstava ovisnosti, dakle smanjenje stopa konzumiranja cigareta kao inicijalna droga, one ulazne droge, alkohol i cigarete, pa i marihuana koju već u osnovnoj školi također u manjem broju, ali možemo naći. Dakle, smanjenje negdje do 30%. Međutim, to je, kako bih rekao, jedna sličica u velikom mozaiku obitelji, škole, vršnjaka, društva, pa i medija u kojima su svi mi izloženi, u kojima danas djeca odrastaju. Ne? Ovo je svakako jedan vrijedan doprinos
Drugi sektori također se negdje trude, međutim mislim da imamo jako puno posla kad govorimo o nekakvoj društvenoj toleranciji na pojam nasilja i što sve kao društvo toleriramo kad govorimo o prevenciji nasilja. Terapeutsko pripovijedanje kao disciplina biblioterapije postupak je korištenja metaforičkog iskustvenog doživljaja radnje nekog događaja ili doživljaja od strane profesionalaca u radu s djecom kako bi pomogli u svakodnevnim situacijama koje se neizbježno dogode kao dio kompleksnog socijalno-emocionalnog razvoja. E sad malo ovako to vrlo stručno zvuči, a malo ću vam to pojednostaviti i pojasniti o čemu se radi moje večerašnje gošće. S nama su Ana Barišić, voditeljica radionice u Centru za terapeutsko pripovijedanje. Inače, voditeljica radionice kreativnog pisanja, priče koje pomažu Lesak, terapeutske metode pripovijedanja na Učiteljskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci. S nama je Sanja Skočić-Mihić, inače profesorica na Učiteljskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci, docentica iz polja edukacijsko-rehabilitacijskih znanosti. I s nama je Nadija Novak-Ramić, magistra edukacijske rehabilitacije u osnovnoj školi Rikard Katalinić Jeretovo Opatiji. Sada ću vam pozdrav, dobro nam došle. Hvala. Evo, upravo na obilježavanju dana Učiteljskog fakulteta u Rijeci je održan je prvi stručno-znanstveni skup biblioterapije u odgojno-obrazovnom radu. Primjena biblioterapije u inkluziji. Pa možemo li nešto više doznati evo, o kakvoj se ovoj tehnici radi, na koji ona način pomaže, što se je u stvari moglo čuti na ovim predavanjima? Hvala. Evo, možda krenuti sa definiranjem pojma biblioterapije. Znači, ona se kao pojam terminološki odnosi na primjenu knjiga, slikovnica, priča, nekih medijskih sadržaja u cilju dobrobiti djeteta, poticanja osobnog razvoja, regulacije i ponašanja. Koristi se s djecom, s odraslim osobama, ima svoju dugu povijest, a dijeli se na kliničku koja je više orijentirana na područje medicinske znanosti, prvenstveno psihijatrije i razvojnu koja se primjenjuje nekako najšire u području odgoja i obrazovanja. I to je koncept i disciplina koja je u svijetu priznata. U hrvatskom odgojno-obrazovnom kontekstu je vrlo malo zastupljena. Mogli bi reći gotovo ništa, tako da je organizacija ovoga prvog stručno-znanstvenog skupa, biblioterapija u odgoju i obrazovanju, negdje prvi korak prema objedinjavanju različitih postupaka što odgojno-obrazovni djelatnici čine već u nastavnom procesu i promocija daljnje uporabe priče, knjige, slikovnice kako bi negdje regulirali djetetovo ponašanje i doprinijeli. Skup je bio organiziran u okviru Dana Učiteljskog fakulteta. Odazvao se jedan iznimno lijepi broj zainteresiranih kolega, što diplomanata, što dionika iz prakse. Pozitivne informacije su bile jako zanimljive, a najviše je nekakav najveći impakt tog skupa je bio napravo u objedinjavanju spoznaja koliko je to područje važno u odgoju i obrazovanju, a koliko je podzastupljeno. Nekako kao da se držimo podalje od njega da ne bi ušli u područje terapije koja je vezana za medicinu. I tako smo ga na neki način promovirali i postoji ta tendencija da druge godine održimo drugi skup i da nekako razvijamo ideju unapređenja odgojno-obrazovnoj rad u primjenu biblioterapije. Osobito s obzirom na današnje inkluzivno odgojno-obrazovno ozračje koje je regulirano tako. Možda da samo se vratimo korak unatrag, u biti priča i utjecaj priče na odgoj. Da, evo možemo nas dvije prokomentirati. Znači, od kad postoji ljudska povijest, od kad su se naraštaji podizali, glavni medij ili glavni put za prenošenje odgojno-obrazovnih vrijednosti je bila priča, dok još nije bilo ni organizirano školskog sustava. I zapravo korijeni toga znanja o tome koliko je to moćan alat u regulaciji i odnosa i djetetovog unutarnjeg stanja, razumijevanja sebe i prenošenja onih vrednota koje želimo na jedan takozvani neinvazivan način. To je uvijek indirekcija. Dešava se tamo negdje dalje, dešava se s nekim likovima koji su jako obojani u nekakvom polaritetu, imaju obilježja koja su uglavnom nerealna i time štite integritet djeteta okruženja, a poruka dođe točno tamo gdje dijete pita i gdje mu je potrebno da bi ono sebe usaglasilo.
i možda Ana koja je baš specijalizirala i razvila taj teorijski okvir pisanja terapeutske priče može još dati jedan obol tome. Može, no prije nego što ona počne, ja ću samo evo reći vama, dragi gledatelji, da nam se možete priključiti. Dakle, 060-328-823 je broj telefona na koji nas možete upravo u ovom trenutku nazvati i naše goše evo, i priupitati za možda nekakav savjet. Ako ga imate ili želite nekako pojašnjenje koje možda mi tijekom emisije nismo dali, pa evo želite nešto više doznati. Dakle, priključite nam se, 060-328-823 je broj telefona na koji nas možete dobiti ovdje sada u studiju. Kad spominjemo Anu Barišić, onda se uvijek sjetim da smo se mi prije možda i 2 godine sreli i tada smo počeli razgovarati o ovoj tematici. O tome se još nije ništa znalo. Vi ste se počeli educirati. Evo, već sada ste došli do toga da se i taj tip nastave, odnosno tog poučavanja, predaje na fakultetu. To je veliki korak. Da, istina. Ja sam jako sretna zbog toga i mogu se zahvaliti doktorici Sanji Skočić-Mikić na tome što je imala razumijevanja i otvorila nam svima vrata u tom području znanstvenom. Dakle, nama je cilj promovirati terapeutsku priču koja je jedan pedagoški alat koji pomaže svim odgojno-obrazovnim djelatnicima, roditeljima, svima koji rade sa djecom, da djetetu u određenim situacijama pomognu procesuirati neke teške osjećaje, teške situacije. Djeca u biti iskustveno nemaju jednako iskustvo kao mi, još su mala i često puta semantički ne razumiju ako imaju neki problem koji se njima čini jako težak i kad im se dođe sa nekom rečenicom tipa znam ja da je tebi teško. Sad je pitanje koliko neko dijete od 6 godina zna taj koncept teško, teško, koliko je to on zapravo osjetio da je shvaćen. Ali ako mi djetetu dođemo, priđemo sa pričom u kojoj glavni lik procesuira iste metaforičke, znači metaforički malo mu to zamaglimo da se ne osjeti prepoznat i ako taj glavni lik osjeća iste te neke emocionalna previranja, dijete kad sluša tu priču na toj podsvjesnoj razini, ono se poistovjećuje i automatski se otvara prema toj indirekciji koju je Sanja prije spominjala. Dakle, u toj indirekciji ono sluša priču i taj lik doživljava određene teškoće, na kraju dolazi do jedne krize u kojoj se dolazi lik pozitivne identifikacije. E sad, tu je znači koncept terapeutske priče zapravo što to razlikuje terapeutsko od ove obične priče. Dakle, taj lik pozitivne identifikacije, on u priči često puta nudi rješenje, zna rješenje problema, često je i sam prošao određene stvari i na taj način lik iz priče s kojim se dijete identificiralo uči od lika pozitivne identifikacije. I kasnije dijete kad čuje tu priču postoji taj određeni proces, nekome treba 5 dana, neko odmah reagira, nekad dođe do promjene ponašanja isti dan nakon što se priča ispriča. Nekad treba i 1 mjesec dana, a nekad moram priznati ne dođe. Znači nije sad priča taj neki čarobni štapić, ali je isto tako jako moćno to jedno indirektno jedno sredstvo, jedna pomoć i djetetu i svima koji rade s djecom. I zaista, pošto mi sad već dugo držimo znači edukacije i učimo odgajatelje, učitelje, psihologe, defektologe, dakle svi koji su zainteresirani, roditelje, kako napisati uopće terapeutsku priču i kako je koristiti od autora koji su već napisali. Mi sve više i više, koliko je ljudi prošlo te edukacije, onda imamo te pozitivne dalje njihove reakcije kad oni pišu mailove i to mi je zapravo onda meni potvrda i nama svima da zaista jesmo na pravom putu. To kad na kraju shvatiš da onaj krajnji do kojeg je zapravo zbog kojeg to sve i nastalo, to je dijete, da zaista jedno dijete tamo koje mi ni ne znamo je dobilo neke koristi od te edukacije jer je ta znači učiteljica iskoristila priču i pomogla mu je da nešto što bi inače da mu je rekla, upirala prstom ili ne znam bilo na bilo koji neki drugi način, dakle priča nastupa kad neke druge tehnike razgovora nisu urodile plodom, onda je priča ta koja nastupa. Rekli smo da svako dijete je individualno kao i svi mi odrasli i da li je li u stvari ta jedna priča koja se napiše za recimo da li otuđenost, samoću, strah, univerzalna za svu djecu ili je ipak poželjno da svako pripremi priču upravo za to dijete?
Pa poželjno bi bilo u terapeutskoj priči. Postoje te neke univerzalne, na primjer, kod problem... Nekakav model, da. Ali u biti uvijek ubaciti da. Još nešto što je za to dijete specifično. Uvijek treba ubaciti jer to je personalizirana terapeutska priča. Dakle, na taj način se dijete još više poistovjećuje. Ako, recimo, ima problem u socijalizacijskim vještinama, moguće je onda uzeti metaforu nekakvih velikih poplava, nekakvih požara. Dakle, uvijek se gleda na to gdje je problematika i u odnosu na to se bira metafora i na taj način zapravo dolazi do te identifikacije. Ali ima i ovih univerzalnih slučajeva kad učiteljica u razredu, recimo, mogu cijelom razredu ispričati priču. Znači, postoji ta jedna priča, zove se Riječni kajaci, koju sam napisala, koja je zaista pokazala se već u više navrata kao kvalitetna, jer govori o tome zapravo koliko o prihvaćanju različitosti i ta se priča cijelom razredu. Dakle, ali ta djeluje... priča nije ono sad ćete vidjeti različitosti to i to, nego je, možemo li evo, čisto da gledatelji malo dobiju dojam, znači upravo za evo, na tu priču na koju ste sad spomenuli, kako pristupate onda tom problemu? Da. Kajaci i ta prihvaćenost, kako ona ide jedna za drugom? Da, glavni lik je kajak koji je zapravo nije se o njemu brinuo njegov čuvar i on je imao rupu na sebi koju je želio sakriti. I onda je on na tu rupu zalijepio naljepnicu. I ta naljepnica mu je zapravo sakrila tu njegovu bol, međutim onda je on poželio da svi drugi počeo se hvaliti, vidite kako ja imam lijepu naljepnicu, veliku, i onda zapravo je stvorile su grupice kajaka, jedni su imali naljepnice skupe, birane naljepnice i drugi koji nisu prihvaćali to. I na kraju taj kajak je prošao jedan proces svoj, naljepnica su u jednom trenutku odlijepila i on je shvatio da to nije dobar put, da je zapravo puno bolji put otići kod brodograditelja koji ga je napravio, ispraviti tu svoju, a ne sakrivati neke svoje unutarnje boli sa tim izvanjskim površnim. Dakle, to je neka poruka ovo danas s čime se svi zapravo borimo, ja bih rekla, to je ta nametnuta potrošačka, zapravo sve ono što je djeci nametnuto, moraju imati ovakvu robu, moraju na sebi imati markirano to. Sve tako. Da, tako da je ta priča ciljano baš za ta neka područja, koliko je to zapravo važno i što na kraju od toga dobiješ. Pa mene sad zanima kako to djeluje na učenike. Evo, vi imate prilike s ovim pričama djelovati na neke pojave u školi. Primjer možda na što ste uspjeli evo, s pričom. Pa evo, znači ja radim u školi kao stručni suradnik, edukacijski rehabilitator i zaista u svom radu i u vrtiću također radim u Opatiji i u radu zaista jako puno koristim priču i običnu i terapeutsku kao sa malom djecom tako i sa školskom djecom. Uvijek mi se pokazalo da je priča jako dobar medij na koju djeca izvrsno reagiraju i nekako se nameće kao vrlo logična tehnika kojom se može djelovati na reguliranje dječjeg ponašanja, upravo zato jer dijete ima priliku putem metafore stati izvan te svoje problemske situacije, na podsvjesnoj razini sebe pogledati iz jednog drugog kuta kroz metaforu i uz pomoću lika pozitivne identifikacije o kojem je Ana pričala, doživjeti jednu spoznaju o tome kako može se promijeniti. Primjera ima zaista puno. Recimo, jedan primjer koji sam više puta izvodila, ja sam napisala, zove se Zemlja finih jela. To je zapravo priča koja je prerasla u cijelu radionicu, koja zauzima jedan cijeli školski sat. Također je napisana za razred. Može se koristiti od prvog razreda, recimo za dob negdje do 10-11 godina, gdje je cilj grupna kohezija, da se djeca međusobno povežu, da skupa sudjeluju, da skupa nešto stvaraju, da se razbijaju te grupice u kojima često djeca budu ono, otrovna jedna prema drugima. I kroz tu jednu cijelu radionicu i priču djeca iskustveno prođu kako to izgleda, na primjer u Zemlji finih jela, kada skuhaju loše jelo, jer se nisu slušali i slagali, a kako izgleda kada skuhaju dobro jelo. I tako priča nastavlja. Baš u primjeru te priče, i to je nešto što se inače preporučuje, je korištenje rekvizita. Znači, oni su u toj priči, postoji jedan čaroban začin,
gdje glavni lik svoje posuđe posipa kako bi oni skuhali dobro jelo. I tom prilikom ja djeci u razredu napravim jedan čarobni začin, jednu bočicu sa šljokicama, gdje ih posipam i onda oni skuhaju dobro jelo. Obično onda taj rekvizit ostane njima u razredu i povratne reakcije su uvijek kao da su djeca ono htjeli, oj, mi bi sad, di je nama naša cukarina, mi bi se malo posipali da promijenimo svoje ponašanje i tako. Tako da su dosta dobre reakcije. Dakle, pokazuje rezultate. To je najvažnije, da. Radi toga se to i čini. Voditeljici, sve ste tri, u stvari voditeljice radionice u Centru za terapeutsko pripovjedanje. Gdje je centar? Gdje se može doći? Da, dakle, mi se radimo po upitu i ovim putem isto tako pozivamo da svi pogledaju našu Facebook stranicu centra i kogod je zainteresiran, roditelji, odgojno-obrazovni djelatnici, neka nas kontaktira. Uglavnom, znači imamo ove radionice koje mi osobno vodimo pri učiteljskom fakultetu, zapravo pri Centru za istraživanje djetinjstva Učiteljskog fakulteta, ali također radimo i radionice po pozivu u vrtićima, u školama, tako evo, rado približavamo i Lesak i terapeutsku priču, dakle, jedno i drugo. Također, evo da se obasni, također radionice za roditelje isto radimo i organizirat ćemo ih da li putem projekata, da li samostalno, gdje će edukacija biti prilagođena upravo roditeljima kako bi mogli svojoj djeci napisati ili ispričati priču. Da, ja bih napomenula da smo 2015. godine pokrenuli program cjeloživotnog učenja koji je verificiran od strane Sveučilišta u Rijeci sa 15 ECTS bodova. To znači da polaznici koji ga upišu, odgojno-obrazovni djelatnici, kroz jednu akademsku godinu i 84 sata nastave sa ovim sadržajima stječu konkretno kompetencije kako u svom direktnom radu, u skupini, u razredu primijeniti i napisati priču, pripovijedati je, pratiti efekte kako se ona manifestira s djecom i nekako da im postane alat u njihovom odgojno-obrazovnom djelovanju. Dva ciklusa edukacije smo završili, sad je trenutno poziv za upis na treći ciklus i prema izjavama polaznika, njihovim završnim evaluacijama, oni izražavaju baš vrijednost programa u toj sprezi teorijsko-znanstvenih spoznaja koji su temelj cijelog programa i onda praktičnih vještina i aktivnosti koje one mogu direktno implementirati u nastavni proces. Htjela sam samo pitati, postoji li razlika priče koje pomaže ili sak terapeutske metode, je li to odvojeno ili je to jedno? Da, to je zapravo jedno. Dakle, priča koja pomaže, terapeutska priča, taj koncept se radi o jedno te istome, ali sak je jedna holistička metoda govorništva. Zapravo, to je metoda koju upotrebljavaju glumci, poslovni ljudi, odgojno-obrazovni djelatnici, dakle, svi koji imaju takvu vrstu posla gdje im je potrebno prezentirati i koristiti glas. U ovom kontekstu terapeutske priče mi ih učimo kako koristiti, dakle, Lesak tehniku da im pomogne, na primjer, učiteljicama, ne samo u pripovjedanju priče, dakle, učiteljica koja nakon naše radionice Lesaka izađe, ona je u mogućnosti također obrađivati slova uz pomoć Lesak tehnike, pomoć i učenicima koji imaju teškoće u izgovoru. Dakle, primjenjivo je u svim sferama nastave. Da, da. I onda, znači, koliko ko ima afiniteta, može upotrijebiti tu tehniku govorništva, tehniku koja jako pazi, dakle, na glas. Posebno preventivno djeluje na glasnice i u tome je zapravo njezina ta jedna velika prednost, jer preventivno djeluje na pojavu čvorića. Dakle, uopće, znači, onaj ko koristi Lesak tehniku u mogućnosti je izbjeći te probleme sa glasom, sa glasnicama i onda može to koristiti u svom radu. Htjeli ste nešto reći? Pa evo, ja sam htjela samo reći da kako se spojila priča koja pomaže Lesak. Što je izgledalo je, to su potpuno dvije posebne stvari. I međutim, Ana je to spojila na način
da je izuzetno korisno ne samo za pripovjedača, učiteljicu, protektivna funkcija glasnica, već i za slušatelja, za dijete. Lesak metoda pripovjedanja je jako, jako ekspresivna. Koristi se pokriti glas. I na taj način se djeca puno lakše uživljavaju samu priču, puno lakše ju dožive, uključe se i puno će lakše priča djelovati na dijete i ostvarit će se taj cilj da priča djeluje blagotvorno na dijete. To je osobito kod sve djece, ali osobito kod djece s teškoćama koje imaju problema sa pažnjom i sa koncentracijom ili razne druge teškoće. Upravo zbog tog načina pripovjedanja putem Lesak metode s tim pokretom i varijacijama glasa mi zaokupljamo djetetovu pažnju. Da, i s tim u vezi mi smo baš i proveli jednu studiju slučaja na skupini od 9 djece sa teškoćama od 2. do 10. godine kojima je Ana čitala priču i u jednom terminu i nakon tjedan dana je došla u istu skupinu i tu priču je izvela Lesak metodom pripovjedanja. Snimali smo uz dozvolu roditelja i mjerili frekvencije uključenosti djece, praćenja, sudjelovanja, imitiranja, što je osobito za njih u toj dobi važno. I to smo nekako objedinili opažanja i sad je trenutno baš u postupku objave taj rad u jednoj Lesak monografiji u okviru Lesak instituta. Nekako uvijek kad imam zanimljive goste mi tako vrijeme brzo ide. Imamo još neke 3 minute. Rekli ste da bi željeli možda jednu priču ispričati, ali smo rekli s obzirom da one dugo traje. Možemo li nekakvu kraću verziju dobiti? Pa evo da možda na nekom primjeru. Jesmo čuli malo kaj onako prepričano. Želite li vi možda jednu istaknuti? Može, to je stvarno kratka priča na brzinu. Jedna priča koju sam smislila u tom trenutku kad sam radila sa djetetom. Dakle, radi se o djetetu koje je imalo teškoća, znači prefitni sportaš, koje je imao teškoća u prihvaćanju nekog trenutnog neuspjeha i tada bi na tim utakmicama jednostavno bi izgubio kontrolu nad sobom pa bi bio diskvalificiran i tako dalje. Uglavnom, priča je o boci. Uzela sam metaforu bocu mineralne, jer sam tada na stolu imala bocu mineralne. I počela sam pričati priču kako je bio maraton posuđa i svo posuđe se takmiči. Boca naravno trči i vodi, ali u jednom trenutku spotakne se na kamen i padne. Čep se otvori i mineralna prsne. I pitala sam dječaka što se dogodilo. Dječak je rekao izgubila je snagu. Ja kažem upravo tako. Ajmo sad drugačije. I opet sam počela tu istu priču. Međutim, kada je boca pala, rekla sam sad je boca samo otvorila čep i napravila i zatvorila i nastavila trčati i pobjedila je. I on je rekao ajme, pa boca je sačuvala snagu. I to je bio jedan trenutan efekt. Znači, cilj je bio kontrola ponašanja. Kontrola svojih reakcija i emocija. I to je bio trenutan efekt te priče, konkretno kako je djelovala na tog dječaka. I stvarno mu je pomogla, eto. Da, dakle, s vremenom uvijek dolaze neke nove metode i načini kako možemo pristupiti djeci, jer ono već što ide kroz nastavu, kroz odgoj što smo evo učili i mi, više nema smisla ili nema efekta. Tako. Moramo naći novi način kako doći do djece i nekako im ukazati na pravilna ponašanja, ako možemo to tako nekako i zaključiti. Želite li nešto za kraj? Da, osobito danas u tehnološko doba kad su djeca izložena sadržajima televizijskim koji nemaju poruka, koji za njih nisu. Znači, uvijek tražimo od naše gosti da kažu poruku za kraj. Da, time je više vrijednost toga nekako izvući i staviti na uporabu za korist i dobit djece. Dakle, neka se obrate Centru za terapeutsko pripovjedanje. Tamo će dobiti informacije kako se može usvojiti tehnika i tako kako se može raditi s djecom i ono što im je potrebno. Učiteljski fakultet će se potruditi da iduće generacije učitelja budu educirani po tom planu pa će to moći koristiti. A vi, ako niste dakle, učiteljica, jako dobro ste se snašli u toj ulozi i radite s djecom i pomažete im, što je izuzetno pohvalno. Evo i nadamo se da će tako vaš put pratiti i ostali kad vide kakav to ima uspjeh.
vidimo se nekom drugom zgodom. Ovo je bila jedna samo početna naša točka s kojeg ćemo dalje krenuti i upoznavati ovu tehniku i imati prilike, kao što smo se već dogovarale, i snimiti jednu priču sa djecom, tako da naši gledatelji u stvari vide kako to izgleda na terenu. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Mi sada ovdje nismo imali djecu, samo smo o njima pričali, no danas su naš studio ipak posjetila djeca koja možete pogledati u našem idućem prilogu. Kanal Ri posjetili su učenici prvog A razreda osnovne škole Nikola Tesla. Nakon razgleda prostora televizije i upoznavanja s procesom stvaranja televizijskog programa, brzo su se navikli na mikrofon i pokazali se kao pravi, pod navodnicima, veliki novinari. Poštovani gledatelji, kako da dalje kažem, dobravila sam već. Dobar vam dan. Dobar dan. Dobrodošli. Dobrodošli. U emisiju. U emisiju. Sliju učionica. Čini se da se među našim malim gostima nalaze i naše buduće kolege. Ja bih htio biti novinar. Neki pak imaju puno veće ambicije. Ja bih htio biti gradonačelnik Rijeke. Predsjednica Hrvatske. Onda ćemo mi tebe samo snimati. Valjda. Malo liči na Kolindu. Najviše doznali smo gledaju crtiće, no niti informativni program nije im nepoznat. Nekad s tatom gledam dnevnik, a nekad i crtiće. Mogu ja. Kako ti se sviđa ovdje kod nas? Lepo. Televizijski studio, režija i kamere, jako ih se dojmilo. Pa fora je. Super mi je bilo. Što ti se najviše sviđa? Sve mi se jako sviđa. A svidjelo se i nama. Nadam se da ćete nam ponovno doći. Pozdrav učenicima prvoga osnovne škole Nikola Tesla. Ja sam odmah najavila kako su oni bili kod nas, da ćemo mi jednom prilikom doći i do njih, pa ćemo pogledati kako oni uče i kako su zadovoljni sa svojim učiteljicom. Bili su zadovoljni s nama i sa našim provođenjem po našem prostoru televizije. A mi ćemo u nastavku biti sa našom rubrikom Inkluzija. Upoznat ćemo rad rehabilitatora. Rehabilitator je stručnjak koji radi s djecom i odraslim osobama s posebnim potrebama i provodi edukaciju i rehabilitaciju, profesionalno savjetovanje i osposobljavanje, te različite vrste terapija tijekom kojih pruža potporu. Sav neki proces, bilo terapijski, bilo rehabilitacijski, prilagođavamo njihovim potrebama. Dakle, možemo reći da stvarno pristupamo svakome učeniku u potpunosti individualno, a uz to još i potičemo kreativnost kod naših učenika, jer mnogi misle da učenici nemaju neke kreativne sposobnosti s teškoćama, ali to je velika zabluda. Naši učenici su u mnogim područjima vrlo kreativni i tu svakako onda i ja kao rehabilitatorica u suradnji, ne smijem nikako da to zaboravim, već naših kolega, nastavnika, koji su najvažniji u odgojno-obrazovnom procesu, pronalazimo načine i modele da ostvare sve svoje pune potencijale kao mladi ljudi. Kaže se tko radi taj i griješi, dakle ovo je bila ex katedra. A zašto sam ja to spojila sa inkluzijom? Zato što smo bili u ekonomskoj školi i sa našim idućim prilogom koji je uistinu inkluzija. Ali ovoga puta govorimo o filmu. Pogledajte kako su dobri glumci u toj školi. U Rijeci je održan Međunarodni filmski festival Uhvati film. Teme filmova su vezane uz invaliditet, tako da su u filmu zastupljene određene vrste invaliditeta kroz osobu koja glumi u filmu ili autor samog filma. Ipak, sam invaliditet ne smije biti akter. On je tek primjetan kao faktor koji se premostio. Upravo na ovom festivalu premijerno je prikazan film u kojem su sudjelovali učenici Riječke ekonomske škole Mije Mirkovića. Pred jedno 10 godina je započela intenzivna suradnja škole s udrugom Spirit. I nekako iz te suradnje se je izrodila ideja kako snimiti film. A često smo gledali filmove iz produkcije Uhvati film.
I tada smo 2008. na 9. snimili naš prvi film koji se je zvao 4G Forever. I tada je nastupila naša ekipa Roland Bugnar, Anastazija Rožić i Barbara Vardić, gdje su oni i Marinanić, gdje su oni progovorili o svom životu izvan škole, čime se sve bave. O teškoćama kroz koje prolazi učenik s invaliditetom do nekih veselih stvari. I taj film je obišao cijelu Hrvatsku, Bosnu, Srbiju i mislim da je bio još negdje i izazvao je veliki interes. I onda nakon toga, nakon jedno 4 godine, se je rodila ideja ajmo još jedan napraviti i onda smo napravili film Originalci. Kao što ime kaže, tu smo se pozabavili kreativnim sposobnostima naših učenika s teškoćama, pa smo tu vidjeli sa čime se oni sve bave, pa smo tu snimili njihov nastup u debatnom klubu pri Rijeka Zdravi grad. Pa smo tu nešto govorili i o onim pjesničkim pokušajima naših učenika, pa je učenica Barbara Brečević čitala svoje pjesme. Učenik Ivan Vuković, koji jako lijepo je crtao, je prikazao kako on to radi i tada nam je demonstrirao svoje uratke. I na taj način smo dobili uvid kako su u stvari naši učenici izrazito kreativni. I taj film je isto tako u okviru festivala Uhvati film prešao brojna mjesta u Hrvatskoj i izvan Hrvatske i tada smo dobili kao škola jednu diplomu od festivala Uhvati film. I tako prošlo je jedno vrijeme i onda je opet se rodila ideja, a zašto ne i treći put, i rodio se je film, kako se zove? Star Wheels. Tako je. Glavni lik filma sjedi upravo kraj mene. On se zove Dorijan Matić, popularno zvani Dodo. Reci nam, Dodo, kako si ti doživio snimanje filma? Meni je bilo zabavno, inspirativno i duhovitno. Bravo. Mislim da je Dorijan sve rekao. Osim Dorijana, druga glavna zvijezda nam je učenica Klara Paškvan-Lekšić. A treća zvijezda je naš asistent u nastavi, Davor. Naš Davor je uz učenika Dorijana postao jedan vrlo, vrlo, vrlo vrijedan tumač onoga što se u filmu zbiva. A film dakle opet govori o jednom svijetu u kojem žive učenici s teškoćama u razvoju i u onom drugom svijetu kojemu se moraju prilagođavati, gdje moraju živjeti svoj drugi dio života. I dakle, film puštam vam da ga pogledate i da zaključite s koliko uspjeha se oni bore u tome filmu da bi živjeli u svakodnevnom svijetu. Sadržaj filmova Filmskog festivala Uhvati film doprinose boljem razumijevanju načina i kvalitete življenja, općenito ne samo u kontekstu invaliditeta, zbog toga što ljudi uglavnom bježe ili okreću glavu od situacija koje su im nepoznate i prema kojima ne znaju kako bi se postavili. Kroz obradu teme daju se različite poruke o humanim vrijednostima, počevši od promišljanja različitosti između ljudi, ali i potreba osoba s invaliditetom, pa se na taj način omogućuje njihova bolja integracija u društvo. Pogledajmo zajedno u televizijskoj premijeri film Star Wheels. U jednoj udaljenoj galaksiji, princeza Clareja želi pobjeći sa negostoljive planete na kojoj je zabunom teleportirana. Pri tome joj pomaže vitez Dori Han Solo. Ovo nemoguće da prelazi. Na onoj našoj planeti ne bi bilo takvih problema. Ne bi. Ja ću te povući. Ovo je neizdrživo. Kako to misliš? Pa ne može se nigdje prolaziti. Moramo što prije otići na našu planetu. Gdje, kada, kako izosto? A kad što prije, jer je ovo stvarno više neizdrživo. Ajmo. Može. Još jedna prepreka za naše junake. Prvi teleport na koji najlaze nije potpuno funkcionalan.
ruka. Ne vadi. Treba držati dugme i ne puštati. Pa svejedno neće. Onda ćemo uložiti žalbu. Pokušavaju uspostaviti kontakt s administracijom planeta. Dobro, riješit ćemo. Samo imamo najnoviji predmet za obaviti, pa ćemo onda naše. Borba s administracijom može potrajati predugo. Pokušavaju saznati za teleport s koji mogu zbrisati s ove planete. Kako se palimo? Operater, trebamo hitan spoj s našom planetom. Halo, Zemlja, čujemo vas. Imamo veliku oluju. Rampa ne funkcionira. Odite brzo na iduću. Nema veze, znam gdje je rampa, na plaži. Gdje? Idemo. Bijeg nije prošao neprimjećeno. Dokumenti su ipak gotovi. Ali, da li je prekasno? Stanovnice ovog planeta, administratorice, imaju problema sa korištenjem ovoga teleporta. Ne radi. Piše ti za vožnju, moraš držati stisnu. Neće. Možda nula za dole. To zaista tako? Jesu li se naši junaci zaista pretvorili u kamenje? Sve saznajte u nadolazećem filmu Star Wheels, prvi dio. Baby. Thank you.
Upravo ovaj film koji ste imali prilike sada pogledati, jučer je premijerno prikazan u Art Kin u sklopu festivala, dakle, Uhvati film, a danas već ste imali televizijsku premijeru na kanalu R. Kanalu R, to vam je evo televizija. No, to nije sve što bi rekla jedna reklama. Ovaj filmić potaknuo je potrebu za serijom sličnih, te će se pokrenuti kampanja prikupljanja donacije za pokrivanje troškova izrade sage Star Wheels. Poručuju iz riječke udruge Spirit. Vrijednost ovog projekta je u tome što se mlade osobe s invaliditetom direktno uključuju u proces realiziranja filma, pogotovo što će uz to dobiti potrebne upute i popratne radionice. Na primjer, o glumi, pjevanju, zatim meditacijske i druge tehnike koje će im pomoći u bilo kojem daljem radu i životu. Dakle, potražite sve informacije na stranicama udruge Spirit gdje možete sa svojim donacijama pomoći da se ovakvi filmovi i dalje snimaju i pomogne, dakle, djeci sa invaliditetom da se uključe aktivno u ovaj filmski svijet. Sa ovom pričom mi smo stigli danas do kraja. 45 minuta onih školskih je završilo. Vidimo se ponovo za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. Doviđenja.